Ali mi je najosnovnije pitanje šta očekujete od utakmice, kako se osjećate prije, posebno s obzirom na probleme koje imate? Normalno da očekujem, kao i svi, dobru igru i pobjedu prije svega. Mislim da je protiv Grčke mnogo važniji rezultat nego na kakav utisak kako ćemo ostaviti. Imamo nekih problema, to svi znate da ne ponavlja više. Uglavnom ovi igrači koji su tu, izuzev Pjanića, svi su spremni, mada na današnjem treningu neće biti 2-3 igrača ili neki će možda da trčkaraju samo malo jer jedan trening nije važan. Koji su to igrači? Vranješ, Višća, Spahić, doktor insistirao da ostane u hotelu, s obzirom da je dosta vjetra, da je hladno, ali kažem svi će biti spremni za utakmicu, izuzev možda Miralema Pjanića. Da, evo, sigurno se jučer razgovarao mnogo sa doktorom Karabegom. Da li još uvijek vjerujete da Pjanić može u petak biti spreman? Najbolji odgovor na to pitanje može vam on dati. Ja sam rekao, ukoliko dođe u petak kod mene i kaže ja hoću da igram, ja želim da igram, igrač. Vidio sam njegovu izjavu jutros da kaže da su male šanse, prema tome znam onoliko koliko i vi znate. Da li ste razgovarali sa njim jučer? Razgovarali smo, ali nisam još ni pitao ga, ni insistirao. Prođe malo vremena, danas će on malo da trčkara, vidjet će možda jedno 10 minuta, sutra ima trening, prekosutra ima trening. Istina, on zadnjih 15 dana nije potrčao, prije 3-4 dana počeo je normalno da hoda. Ja neću insistirati, ne očekujem on da igra, ali možda nas iznenadi svi u zadnjem trenutku. Ja bih ovdje prekinuo jednog igrača, pa može li nekog igrača samo? Može, doveš. Pitanje, dakle, koliko ovako teški terenima stvaraju probleme pred ovu utakmicu? Nije on ni prvi, a vjerovatno ni zadnji put. Ovdje teren je kao i na ostalim stadionima. Ja sam išao na Grbavcu, išao sam na Koševo. Mislim da je ovdje čak i bolje nego kako je na Koševu i na Grbavci. Šta možemo? Možemo se pomiriti s tim. Imat ćemo vjerovatno uskoro, možda za par mjeseci, bolje uslove kad bude ovaj sportski centar u Zenici završen. Ali sad, kažem, moramo da prihvatimo da treniramo na nakon terenu. Možda će zbog toga i trening biti skraćen, ne bi želio da igrači prije vremena potroše ovu svu snagu koja će im itekako trebati u petak. Situacija sa Zvjezdanom Sinović? Normalno. Zvjezdan je sinoć došao, igrao je što je najvažnije. Igrao je 15 dana, 4 jake utakmice i to je meni dovoljno, znači spreman je 100%.